čekat ću svoj red 10 sati. Kakva su očekivanja? Pa ja očekujem da će povjerenstvo postavljati pitanja koja se tiču programa rada koji sam sastavio i da ću ja odgovarati i pojašnjavati pojedine odredbe svog programa, jer do sada je bio stav kako program nije dovoljno širok, da nije sve eksplicitno u njemu označeno. Program doista ima 15 stranica, ali moglo ga se napisati i na 50 i na 100 stranica. Ali zato ovo postoji, postojala je mogućnost pred Odborom za pravosuđe i sad postoji mogućnost da se razjasne pojedini tehnički detalji tog programa i da se objasni što se to zapravo konkretno namjerava napraviti po pojedinim točkama programa. U Saboru ste bili na razgovoru 3 sata praktički. Hoćete li ovdje, očekujete li ipak koncizniju nekakvu raspravu i pitanja? Čujte, ja sam otvoren za sve. Ako treba 5 i 10, dok ne pojasnim, dok povjerenstvo ne bude jasno što to ja mislim, što hoću, ako nisam dovoljno jasan. Nije problem vrijeme, nego problem je njihove percepcije onoga što ja namjeravam i što predstavlja suštinu tog mog programa. A što je ključno, ono što vi želite promijeniti? Je li vi mislite da sada državno odvjetništvo funkcionira kako treba ili koje su ključne promjene koje vi planirate u njih? Pazite, ono što sam napisao u programu stoji na 15-16 stranica. Sad, ako vama počnem objašnjavati, mislim da ću doista zakasniti na razgovor s povjerenstvom. Pa dobro, ključno, koje su promjene? Ključno je sve navedeno u 5 točaka. Znači, prva točka se tiče materijalnog statusa, ljudskih resursa, zakonodavnih izmjena, pitanje USKOK-a, rada u kaznenom odjelu, rada u građanskom upravnom odjelu, te pitanja rada u državnoj odvjetničkoj upravi. Mislite li da vam je prednost što ste vi čovjek iz sustava? Vi ste u sustavu DORH-a već 27 godina. Ne mislim da mi je prednost. Ja sam tu kandidat kao svi ostali, a da li je nekome nešto prednost ili nije, to neko odluči onaj koji o tome treba odlučivati. Ja sam samo kandidat koji se javio i koji osobno smatra da misli da može obavljati tu dužnost. Koga smatrate najjačom konkurencijom od kandidata prijavljena? To doista nisam o tome razmišljao, niti mogu kazati. Mislim da su svi kandidati jednako vrijedni i jedna prava konkurencija. Je li po vama Zlata Hrvoj Šipek dobro obavljala svoj posao? Zlata Hrvoj po mojoj ocjeni odlično obavlja svoj posao. Vodite računa da je Zlata Hrvoj Šipek vodila državno odvjetništvo u najtežoj situaciji, u vrijeme korone, u vrijeme potresa. A pogledajte samo malo koliko se to optužnica podiglo onih pravih za vrijeme Zlate Hrvoj Šipok. A dobro, bilo dosta i... A pitanje te percepcije javnosti o tome, o radu Zlate Hrvoj Šipek bi se dalo dosta progovoriti. U Nacionalu je izašao tekst u kojem se kaže da se planirano pustila optužnica protiv u slučaju JANAF zbog toga da bi se zapravo inkriminirao vaš protukandidat Turudić. Što kažete na to? Ja mislim da se nije pustila namjerno, jer ako pogledate rok kada je završila istraga, onda ima mjesec dana da se podigne. I sad, imajući u vidu situaciju koja je da USKOK nije podigao optužnicu, USKOK bi propustio rok i ne bi mogao podignuti tu optužnicu. Dobro, ali je li moglo se to dogoditi prije 2-3 mjeseca, istina, barem mora da nije... Istina, mora se priznati da sve sad ovako ispada da je malo nezgodni trenutak, ali da je to namjerno napravljeno, to decidirano i sigurno ne. Ali puno je tih nezgodnih trenutaka koji se događaju u DORH-u u proteklo vrijeme. Kojih pojedinačno? Pa evo, imate situaciju sa vještačenjem koje je... Zašto je vještačenje nezgodan trenutak, kažem figurativno, dakle situacija u kojoj se DORH baš nije proslavio. I Zlata Hrvoj Šipek je konkretno rekla da će neko odgovarati, još uvijek niko nije odgovarao. Tu nema ni slave, ni neuspjeha u ovom vještačenju. DORH je, ne DORH, nego Županijsko državno odvjetništvo u Zagrebu je naložilo vještačenje da bi utvrdilo da li djelo postoji ili djelo ne postoji. Zamislite situaciju da je iz vještačenja proizašlo da djelo ne postoji. U tom slučaju bi Županijsko državno odvjetništvo odustalo od progona. Opet bi 1.300.000 eura platila na kraju krajeva država. A dobro, skoro da je tako ispalo. A nije tako ispalo. Ispalo je u redu i to je bio naš stav da je sve u redu. I da je Županijsko odvjetništvo pravno, korektno i u redu obavilo svoje posao. Dobro, hoće li neko odgovarati?
Za što? Pa evo, Dinko, mislim, ili Dinko Cvetan, ili neko koji je u tom trenutku podignuo, propalo je, sad je naložilo se opet godinu dana da se... Ja kao zamjenik glavne državne odvjetnice nisam upoznat sa tim predmetom i ja sad ne mogu vama davati relevantne podatke. Glavna državna odvjetnica je još uvijek glavna državna odvjetnica. Za sva takva pitanja bilo bi dobro da se obrate njoj, ali... O tome da li neko odgovara ili ne odgovara, ja sad ne mogu o tome. Hoće li DORH više komunicirati ako vi preuzmete funkciju glavnog državnog odvjetnika? To je jedna od stvari koje premijer posebno naglašava. Pa to je navedeno u mom programu kao jedan od zadataka državne odvjetničke uprave. Veća komunikacija, otvorenost javnošću, čak i primjena u pojedinim slučajevima članka 23 poslovnika, gdje se govori kada državni odvjetnik može odlučiti da izađe pre javnost, objasni javnost situacije u kojima se vode tajne istrage i tako dalje, koje su de facto ili tajne ili istrage koje su nejavne, a za koje on procijeni da su interesantne za javnost. U ovom trenutku traje bijeli štrajk sudaca, ali i dio državnih odvjetnika se pridružio sucima. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Treba li u ovom trenutku povući ručnu sustavu kako bi se vladi poslala poruka? I sami ste između ostalog među ovih pet najvažnijih točaka naveli materijalne uvjete. Tako je. Ja osobno, ako mene pitate osobno, iako je Državna odvjetnička udruga donijela o tome odluku i pridružila se, odnosno donijela odluku da će ići u te mjere upozorenja, moj osobni stav je protiv štrajka. Ali potpuno podržavam sve ove zahtjeve koje je iznijela Udruga hrvatskih državnih odvjetnika i Udruga hrvatskih sudaca.